Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče gospodin, s kime da prispodobim ljude ovog naraštaja? Komu su nalik? Nalik su djeci što sjede na trgu pa jedni drugima po poslovici dovikuju. Zasvira smo vam i ne zaigraste. Zakuka smo i ne zaplakaste. Doista, došao je Ivan Krstitelj, nije kruha jeo niti vina pio, a velite, đavla ima došao je sin čovječi koji jede i pije, a govorite, evo izjelice i vinopije, prijatelja carinika i grešnika, ali opravda se mudrost pred svom djecom svojom.